I također, dakle, ono što će nam pomoći u traženju znanja, vrednovanju znanja, jeste, dakle, vrednovanje ovakvih skupova. Skupova gdje se govori o vjeri. Da budemo svjesni njihove vrijednosti, njihove potrebe, pogotovo vi kojima nije ovo svakodnevnica, ne može, dakle, da ode na predavanje kada hoće, nema priliku, pa kada se nešto ovako organizuje, da budemo svjesni vrijednosti takvih skupova, da dođemo i da se strpimo, kao što se predavač može strpiti 3 dana, i mi da se strpimo, ako smo iskreni, ako želimo da se okoristimo od njega. Naši prethodnici, poput Sufjana ibn Ujejne iz generacije Tabina i drugi, govorili su ko želi da zna kakvi su bili skupovi vjerovjesnika sa njihovim sljedbenicima, neka pogleda na skupove učenih ljudi. Neka pogleda na skupove učenih ljudi i onih koji su došli da ih slušaju. Ako želimo da budemo poput njih, onda, dakle, dolazimo na ovakve skupove.